hrvatska himna na početku svečane sjednice fakultetskog vijeća Ferita u povodu 45. godišnjice postojanja. Veliki je to i važan jubilej kao što je i važan ovaj fakultet za akademsku zajednicu i gospodarski prosperitet Osijeka i ovoga dijela Hrvatske. Danas svjedočimo u istinu i na nacionalnoj i na globalnoj razini IT sektoru koji sudjeluje na međunarodnim tržištima koji isporučuje najaktualnija vrhunska rješenja i tehnologije svjetskim klijentima i mi smo ponosni da smo dio tog ekosustava. Na Feritu trenutačno studira oko 1700 studenata na brojnim studijima iz elektrotehničkih, strojarskih, računalnih i informacijskih znanosti. Većina posao pronalazi još za vrijeme studija. Mnogi od njih rade uz studiranje koliko to obveze dozvole i tijekom studija, tako da njihov najveći problem je što u konačnici odabrati i s čime će biti najzadovoljniji. Ferit je jedan od stožernih fakulteta Osječkoga sveučilišta čulo se na svečanoj sjednici fakultetskog vijeća. Naravno da zajedno sa upravom fakulteta i uprava sveučilišta nastoji da ih kadrovski ojačamo, dakle prvenstveno misleći na pomladak, na ljude koji će sutra kao profesori ovoga fakulteta nositi glavni teret i nastav i znanstveno istraživačkog posla ali isto tako smo si zacrtali da što prije i riješimo veliki projekt, mnogi ga zovu megaprojekt nove zgrade Ferita, koji će biti m, po tome i najskuplji, najmoderniji unutar se kampusa, jer je Ferit upravo zbog važnosti koji ima u društvu takovu zgradu, takav jedan veliki projekt i zaslužio. Smatraju to i u gradskoj i u županijskoj upravi ističući i ulogu Ferita u dolasku američkog investitora u Osijek. Tvrtka koja je a, odlučila investirati američka tvrtka ovdje kod nas Osijek Džebel, usku suradnju je morala prvo dogovoriti i sa fakultetom, i sa sveučilištem, i sa srednjim školama na području Očko-Banjske županije, jer djelatnici, zaposlenici moraju imati određene vještine. Te vještine će naučiti upravo na ovom fakultetu ili na srednjim školama Ovaj, ovdje e, u Osijeku i iz tog razloga je svakako sve učilište, a sve njene sastavnice su naravno dodana vrijednost, ne dodana vrijednost, rekao bi možda nešto čak puno više, morali bi na njima graditi i kreirati budućnost očekubalanske županije. Ferit je sudjelovao od e, samoga početka u razgovorima s njima i ono što je Ferit e, ponudio, dakle, na razini te suradnje sigurno je značajno utjecalo na to da se investitor upravo odluči doći ovdje u Osijek. Surađujemo i na polju one nove gradsko poduzetničke stipendije koja je kao pilot projekt išla, to je spočela u prošloj godini velik broj studenta je upravo sferita i tvrtki koje su povezane sferitom. Na svečanoj sjednici fakultetskog vijeća ferita okupili su se brojni gosti, a dodjeljena su i tradicionalna priznanja studentima za najbolje uspjehe u studiranju izvan nastavne aktivnosti i druge studentske rezultate.